Dobrodošli, dobrodošli u naš novi video. Danas govorimo o svetim arkanđelima Mihajlu, Gabrielu i Rafaelu, dakle na današnji dan je njihov blagdan. A danas je 29. rujna, kada crkva slavi blagdan svetog Mihajla, Gabriela i Rafaela, trojice arkanđela čije je štovanje u narodu vrlo rašireno. Sveti Mihajl se tako slavi kao nebeski vojskovođa koji se bori protiv Sotone i demona, sveti Gabriel kao navjestitelj Božje riječi, a sveti Rafael kao izlječitelj i pomagač. Svaki od trojice anđela ima svoje važno mjesto u Svetom pismu, a također i njihova imena imaju popratno duboko značenje. Tako Mihajl znači tko je kao Bog, Gabriel, Božji čovjek ili Božja snaga, a Rafael, Bog liječi. Kako to redovito pronalazimo u Svetom pismu, i ovdje su imena usko povezana s načinom djelovanja tih vrhovnih anđela koji imaju posebne zadatke. Sveti Mihajl se tako prikazuje kao vojskovođa i pobjednik nad Sotonom. Gabriel je onaj koji navješćuje Ivanovo i Isusovo rođenje, a Rafael je onaj koji liječi, te se u tom smislu posebno spominje uz ozdravljenje starozavjetnog Tobita. Sveti se Mihajl u ikonografiji najčešće prikazuje kao ratnik s oklopom i ognjenim mačem ili kopljem u žaru borbe, kako uništava Sotonu prikazanog u obliku zmaja. Ili se rijeđe prikazuje kako drži vagu, što simbolizira njegovu ulogu onoga koji vodi duše u nebo i veže ih na posljednjem sudu. Narod ga priziva kao posebnog zaštitnika protiv Sotoninih zamki i opsjednuća, kao i zaštitnika i branitelja vjere i crkve. U tom je smislu poznata i molitva svetom Mihajlu Arkanđelu, koja se donedavno molila nakon svake svete mise, a sastavio ju je papa Lav XIII. 1886. godine, i to nakon što je za vrijeme svete mise imao viđenje u kojemu je vidio mnoštvo razdraženih demona kako lebde nad Rimom. Donosimo je prema rimskom obredniku iz 1929. godine. Preslavni vojvodo, vojske nebeske, sveti Mihovile, arkanđele, brani nas u boju protiv knezova i vlasti, protiv svjetskih upravljača ove tmine, protiv zlobnih duhova u zračnim visinama, doći u pomoć ljudima što ih je Bog stvorio na svoju sliku i priliku i otkupio od đavolskoga silništva za veliku cijenu. Tebe kao čuvara i zaštitnika časti sveta crkva, tebi je Bog predao duše otkupljenih, koje se imadu naseliti u višnjem blaženstvu. Moli se Bogu mira, neka satre Sotonu našim nogama, da ne može više držati zasužnjenih ljudi ni škoditi crkvi. Prikaži naše molbe svevišnjemu, da nas brzo priteče milosrđe Gospodnje i ti uhvatiš zmaja, staru zmiju, a to je đavao i Sotona, i svezena ga baciš u bezdan da više ne zavodi naroda. Sveti Mihajl se štuje kao zaštitnik hrvatske policije i snaga sigurnosti, policajaca općenito, vojnika, pomoraca, bolesnika, radiologa, hitne pomoći, padobranaca, trgovaca itd. A u narodu su poznate mnoge pobožnosti i molitve upućene njemu. Sveti Gabriel je prikazan kao onaj koji donosi glas, koji navješćuje i tumači, pa je razumljivo što se štuje kao zaštitnik pismonoša, glasonoša,
telekomunikacija, telefona, radija i televizije, poštara, filatelista, diplomata i tako dalje. Poznate o narodu i molitva svetom Gabrijelu. O Bože, koji si između svih anđela odabrao arkanđela Gabrijela da navesti tajnu Tvoga utjelovljenja, daj nama, molimo te, da se, slaveći ga na zemlji, možemo nadati njegovoj zaštiti na nebu po Kristu gospodinu našemu. Amen. Sveti Rafael se posebno spominje u knjizi Tobijinoj, gdje pomaže mladom Tobiji na njegovom putu i oslobađa Tobijinu buduću ženu Saru od zloduha, a njegova oca Tobita od sljepoće. Zato se često u ikonografiji prikazuje kako drži posudu s lijekom. Štuje se kao zaštitnih liječnika, ljekarnika, bolničara, putnika, hodočasnika, iseljenika, pastira, mladeži i slijepih i slabovidnih osoba. A molitva svetom Rafaelu glasi ovako: O Bože, koji si svom sluzi Tobiji dao kao pratnju na putu svetog arkanđela Rafaela, daj nama ponizno te molimo, mi tvoje sluge, da uvijek budemo zaštićeni pomoću ovog kneza nebeskog dvora i ojačani njegovom pomoći po Kristu gospodinu našemu. Amen. Evo, dragi moji, to je za ovaj video to, a u narednim videima i narednim mjesecima vidjet ćete i čućete dalje o svecima koji dolaze. Evo, to je ukratko to u ovom videu. Vidimo se u sljedećim videima.